Cijene osnovnih proizvoda u trgovinama uskoro će biti povoljnije. Dio je to vladinih mjera u borbi s inflacijom. RTL danas doznaje da ćemo 10 proizvoda s ograničenom cijenom plaćati manje. Među njima su šećer, ulje i pelene. Koliko točno, ekskluzivno otkriva Marko Šiklić. Znak za spas naših novčanika na policama trgovina već je više od 2 godine, a s novim paketom mjera država će ponovno intervenirati u ograničene cijene. U redu je da vlada ograničava cijene jer trgovci nemaju stvarno u zadnje vrijeme neke mjere prema tome. Mislim da je loše zato što oni dignu gore limita i oni drže do toga, no šta drugo reći. Mislite da bi cijene onda bile još povoljnije da vlada ih ne ograničava? Još dole nižu granicu staviti, ograničiti. A upravo će se, kako doznajemo, to i dogoditi. Za 10 proizvoda s popisa od ukupno njih 70, maksimalne cijene bit će dodatno snižene. Među artiklima koji će se uskoro prodavati po nižoj cijeni su i neki od najtraženijih proizvoda. Litra suncokretovog ulja, čija je cijena do sad bila ograničena na €72, padat će na €62. Šećer koji je imao maksimalnu cijenu od €1,33, sada će se moći prodavati najviše za 99 centi. Niža će biti i cijena pelena. Umjesto 30 centa po komadu, nova granica bit će 25 centi. Ulje tako pojeftinjuje oko 6%, šećer čak 25%, a pelene 17%. Konačni cjenik s novim izmjenama vlada će objaviti kroz 2 tjedna.